Hrvatska je jedna od najprosperitetnijih zemalja u današnjem svijetu. I sasvim je sigurno da sada, kad smo se riješili velikih nameta, rata, agresije, da ćemo sve svoje snage, i fizičke i umne, posvetiti podizanju životnog standarda, podizanju kulturnog, znanstvenog, gospodarskog razvitka i da ćemo osigurati bolji i sretniji život za sve nas, za vas ovdje prisutne, za našu djecu i unuke, za budućnost Hrvatske. Kazali ste da sam izbore dobio ja. Vi ste dobili izbore. Dragi prijatelji, predsjednik Republike Hrvatske i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, dr. Franjo Tuđman. Za razliku od dobrog dijela oporbenih političkih stranaka, pa tako i njihovih mladeži, u ovoj stranci ne postoje dvije politike, a bome ni dva predsjednika.